Jakovu, a mi odbrojavamo do početka olimpijskih igara, ali izbrajamo sportaše koji će nas ondje predstavljati. Popisu putnika mogao bi se pridružiti i Nenad Žugaj. Hrvanje bi tako uistinu moglo postati jak adut Hrvatske na olimpijskim igrama. Osim sestri blizanki Lucije i Jane Zaninović u tekvondou, Hrvatsku bi na olimpijskim igrama u Londonu mogli predstavljati još jedni blizanci, Hrvači Neven i Nenad Žugaj. I dok je Neven osigurao kartu za London osvajanjem brončane medalje na svjetskom prvenstvu u Istanbulu, njegov 3 minute stariji brat Nenad to tek treba izboriti. Obrana bronce osvojene 2010. u Moskvi u Turskoj mu iskliznula iz ruku. Iako poput pravi sportaša ne voli tražiti isprike zbog izgubljene borbe, s nama je podijelio neugodno iskustvo. Sad bi se ja mogao izvlačiti kao ostali sportaši, ali neću, da sam imao slomljeno rebro, ko što sam imao, i bilo je opće pitanje da li ću nastupati na svjetskom prvenstvu. No slomljena rebra nisu jedini lomovi s kojima su se suočavali 28-godišnji vojni časnici. Nažalost, ja sam imao dosta puknuća kostiju, čak kostiju nekih i u glavi i luksacije laktova, rebara, ali ne bi to mijenjao za ni jedan drugi sport i to je sastavni dio. U 19 godina da sam išao svaki dan preko ulice, vjerojatno bi me neko i pogazio. Specifično za hrvanje to je takozvano hrvačko uho, kao što je u tenisu to je teniski lakat, što je u boksu boksački nos, tako je u hrvanju tom hrvačko uho. Evo vidite, iz priloženog. Iako su mi u šali prigovorili da nakon ovih izjava više niti jedan dječak neće ući u hrvačku dvoranu, njima se svaki trud isplatio. U bogatoj kolekciji medalja oboje imaju bronce sa svjetskih prvenstava, višestruki su državni prvaci, a vitrine krasi i Nevenova bronca sa europskog prvenstva, te zlata sa svjetskih vojnih igara. Od prošle sezone mogu se pohvaliti i odličnim rezultatima u najjačoj hrvatskoj ligi na svijetu u Njemačkoj. Ove godine sam imao 8 mečeva tamo, 8 pobjeda, među njima sam tuko i vice prvaka svijeta, mjesec dana nakon što je to postao, vice prvaka Europe, tuko sam prvog Njemca, tuko sam drugog Njemca, Šveda, tako da 8 borbi, stvarno uživao sam tamo u Njemačkoj i drugčije se malo ipak cijeni sport, malo je to sve profesionalnije. Ipak, ove sezone sve podređeno Londonu. Nenada očekuju kvalifikacijski turniri na kojima će pokušati izboriti normu, a prvi je već idućega tjedna u Bugarskoj. Trener Pero Prodanović i sportski psiholog Amir Zulić, koji s dečkima radi već 5 godina, zadovoljni su formom i psihološkom pripremom. Napreduju u svim segmentima i ništa im nije teško, što je za ovakav sport, ja mislim, jako bitno. Pa ne samo za ovakav sport, nego i za sport općenito. Odrađujemo i odradili smo do sada veliki posao. Neven je za sada osigurao, znači, tu normu koja nas sve skupa ovoga veseli, a Nenad je na pola metra od svoje norme i vjerujemo da će to biti sve u redu do Londona. I dok Nenad pakira kofere za put u Bugarsku, njegov mlađi brat liječi lakšu povredu prepone i ne opterećuje se prevelikim očekivanjima na olimpijskim igrama. Ne očekujem medalju, ne očekujem ni da ću ispast u prvom kolu ni u drugom. Eto, zato idem, nisam išao kod gatare i to da vidim kak ću proći. I prvenstveno želim vidjeti di sam, šta sam, a to ću vidjeti tamo na licu mjesta. Kako kažu, bez obzira na rasplet, velika fešta s kolegama iz MORH-a gdje su zaposleni neće izmaknuti. Šefovima zahvaljuju na ustupljenom godišnjem kako bi se maksimalno posvetili treninzima. I na kraju, što reći nego poželjeti im da tu proslavu začine s medaljom i odličnim borbama na olimpijskim igrama. I bilo bi to sve što se tiče Olimpa za danas. No, ostanite i dalje uz naš program, jer slijedi rukometna